alo, bađe si suade moje fini i naoči pošteni, šta ima? Šta mi ti radiš po ovom finom vremenu? A brojiš pare, znači legla uplata od bakira za namještene rezultate izbora. A nije samo od bakira, a i čovaj Duduk uplatili, mašala, a jeste krenulo čovječe. I kad neko kaže nema u Bosni posla za školovanog čovjeka, Treba, kažu, bježati iz Bosne. Vidiš da ima, samo treba raditi s pravim ljudima. Tako je to suade poštenjačino svjetskih razmjera. Samo znaš šta mi nije jasno kod tebe. Pa kad si prvi put gostovo oko Senada na fejsu, kažeš kako si ponosan na članstvo u komunističkoj partiji prije rata, kod Rahmetli Tite. I, I kako isa čuvaš onu knjižicu, a onda u drugoj emisiji kune se Allahom da niste ništa mučkali. Pa reko kako to sad od jedan put od nevjernika do najveće zakletve jednog vjernika. A nužda zakon mijenja. A moraš se prilagoditi situaciji. Aha. Inače si pušiona. Ja, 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 nisam to znao. Nisam to znao. To nešto ko na Hatačić Begović to priča o, o nekakvim ankerima na kojima stoji pa kaže vjera, država, narod. I onda čim ga kakir isplati naloče se viskija sjede u auto i nekog pregazi. Aha, znači na tom principu radite. Sad sam skonto, sad sam skonto. Ništa, samo ti troši lovu i nek ti bude sa srećom. A ne bi bilo loše isto da, da te Kavazović i Nahač pošalje. Pa ispunjavaš sve uslove, prate. A najvjerojatnije da će se i to desiti. Samo pazi, nemoj nositi onu crvenu knjižicu. Pa ako ti Arapi nađu, gotov si odmah će te zatvorit. Pa ostavi je kod, tu kod nekog, nek ti je čuva. Eto, gencu je dadni, nek je čuva dok se ne vratiš. Svakako ništa ne radi, a ja i sad... Vado prima!